27. olimpijske igre često se nazivaju i milenijskim igrama zato što su se održale 2000. godine. Po drugi put u povijesti olimpijske igre održavaju se na južnoj zemljinoj hemisferi. Prvi put to je bilo 1956. u Melbourneu, ovaj put je izabran drugi australijski grad Sydney. Na ceremoniji svečanog otvaranja olimpijski plamen zapalila je Cathy Freeman, australska atletičarka koja je kasnije na istim tim olimpijskim igrama osvojila i zlatnu olimpijsku medalju te je postala prva u povijesti osoba koja je na istim igrama i upalila plamen i osvojila zlatnu olimpijsku medalju. Ali činjenica da je Cathy Freeman upalila olimpijski plamen je bila i važna politička poruka u Australiji tog vremena, jer ona je bila atletičarka aboriđinskog podrijetla i to je na neki način bila simbolična pomirba aboriđina i ostatka Australije s obzirom na sve ono što su aboriđini proživjeli tijekom australijske povijesti. Novi sportovi na 27. olimpijskim igrama bili su triatlon i tekvando. Tekvando je za nas puno interesantniji jer je naša sjajna tekvandoistica Nataša Vezmar bila vrlo blizu osvajanju i postizanju povijesnog uspjeha, dakle osvajanju medalje na prvom olimpijskom turniru u tekvandou. Nažalost, u tijesnoj borbi izgubila je treće mjesto. Na ovim olimpijskim igrama najveća zvijezda u sportskom smislu bio je australski plivač Jan Thorpe. Tada samo tinejdžer, zapravo 17-godišnji dječak koji je osvojio 5 olimpijskih medalja, 3 zlatne i 2 srebrne. Zanimljivo je da je on nastupio još na sljedećim olimpijskim igrama i onda sa svojom zapravo 21 godinom se umirovio i otišao u sportsku mirovinu. Prošle godine, 2011. pokušao se vratiti u plivačke bazene i pokušao izboriti nastup za ovogodišnje olimpijske igre u Londonu, međutim nije uspio. Dogodila se jedna sportska senzacija na tim olimpijskim igrama. Kamerun, koji do tada nije osvojio nijednu olimpijsku medalju, ovaj put ili na ovim olimpijskim igrama pošlo je to za rukom, ili bolje reći za nogom, kad su sjajni kamerunski nogometaši iznenađujuće osvojili zlatnu olimpijsku medalju u nogometu, pobjedivši u finalu Španjolca. U Sidneju se prvi puta u povijesti javlja WADA, World Anti-Doping Agency ili Svjetska agencija za borbu protiv dopinga, kao samostalna neovisna organizacija koja provodi doping kontrole. Najveći doping skandal vezan uz olimpijske igre u Sidneju dogodio se 7 godina nakon tih olimpijskih igara. Naime, velika zvijezda sportska zvijezda igara u Sidneju bila je sjajna američka sprinterica Marion Jones, koja je na tim olimpijskim igrama osvojila 5 olimpijskih medalja, od čega su 3 bile zlatne. Međutim, tek 2007. godine Marion Jones je priznala da je nastupajući na tim olimpijskim igrama koristila nedopuštena sredstva. I te medalje koje je osvojila u Sidneju, 7 godina nakon njezinih osvajanja, uzete su joj i Marion Jones je na kraju završila i u zatvoru. Na Sidnejskim olimpijskim igrama hrvatski sportaši su nastupili dotad rekordnom broju, čak 91 natjecatelj i natjecateljica. Sportski rezultati s druge strane nisu bili rekordni. U odnosu na prethodne olimpijske igre osvojili smo 1 zlato i 1 broncu, što je bio svevrsni rezultatski pad. Usprkos tome, zlatna olimpijska medalja Bugarina, koji je nastupao pod hrvatskom zastavom Nikolaja Pešalova, bilo je veliki uspjeh jer predstavlja prvu zlatnu olimpijsku medalju u povijesti za Hrvatsku u individualnim sportovima, a brončanu medalju osvojila je sjajna generacija hrvatskih veslača, a u istoj toj utrci gdje su naši veslači bili brončani, Britanci su bili zlatni, a u tom britanskom čamcu veslao je jedan Hrvat, Luka Grubar.